Preko leševa do zvijezda, bez zaključka do zaključaka, sa ili bez političke akrobatike, sjednica Komisije za nadzor nad radom OSE pretvorila se u sveopći haos. Nikola Špirić je bar za sad preživio, ali je pitanje da li će preživjeti sjednicu zastupničkog doma koja će se održati sutra. Koliko god je loša situacija u OSI, još je gora u komisiji koja nadzire njen rad. Današnji sastanak komisije, nažalost, nije po mojoj procjeni, potencira moju, riješio kadrovski sukob u vrhu naše obavještajne službe. Da budem precizan, mi Bošnjaci smo najzainteresiraniji da obavještajna služba radi strogo po zakonu. Nažalost, uspjeli smo samo da dođemo do dva usaglašena zaključka na ovoj komisiji. Prvi zaključak jeste da nam direktor agencije, odnosno agencija, dostavi dopis pošto nas informisali da su obavijestili nakon susreta u Mostaru članice PIK-a i visokog predstavnika, to bože, o nekim problema, pa smo mi tražili da imamo na uvid taj dokument, to je zaključak koji je usvojen u ovoj komisiji. I drugi zaključak koji smo uspjeli da usvojimo se odnosio... Ono što vas najviše interesuje, mi smo u pauzi. I ono što je neko rekao od navodima medija da je gospodin Špirić potpisao kao predsjedavajući komisije i stavio pečat zaključke, o tome još nismo raspravljali. O tome ćemo tek sada raspravljati da to izvijesti komisiju. I imamo nastavak sjednice gdje sad rješavamo pitanje da li su zaključci potpisani, da li je bilo glasanje ili nije bilo zaključka. Ono što je rekao gospodin Ahmetović je tačno. Način vođenja komisije od strane gospodina Špirića nije u skladu sa poslovnikom i sutra treba da ide zahtjev za smjenu gospodina Špirića iz ove komisije. Osnovni problem ovdje je u komisiji za nadzor nad radom OSOM, nije u samoj obavještajnoj sigurnosnoj agenciji. Na novinarsko pitanje je kad će se nastaviti sjednica za koju ni članovi ne znaju da li je prekinuta, Bećirović je kazao kako će to vjerovatno biti naredni mjesec. Naravno, sad se i ne može očekivati od parlamentaraca da rade, jer slijede godišnji odmori, a ako je suditi po radu komisije, vrijeme im je ne za odmor, nego za političku penziju.